Dobrodošli nazad na kanal Dnevna drama. Tokom žurke koja se odigrala protekle noći u Vili Parova, sreću ljubavnika Milijane Bogdanović i Ivana Gavrilovića prekinula je strijepnja. Milijana je ubijeđena kako će Dencerova prevarena supruga stupiti uskoro u luksuznu zemunsku vilu. Ja sam ubijeđena da će ona ući i sigurna sam u to, rekla je Milijana. Nemaš pojma, neće, došaptavao je Gavrilović. Ovoga mi krsta, mislim da će biti tako. Uporno je govorila Bogdanovićeva. Da li će Marina zaista stupiti u reality, ostaje nam da saznamo.